Dobrodošli u Cikloverzum, projekat koji ima za cilj promociju i unapređenje zdravlja, ali i edukaciju i inspiraciju u sferama biciklizma, prirode i regionalnih lokaliteta. Danas je jedan prelep dan da završimo jedan prelep serijal Manastiri Fruške Gore, poslednja epizoda. Danas idemo na zapad planine Fruška Gora da uradimo poslednja 4 manastira. Biće to Manastir Đipša, zatim Manastir Kuveždin, Manastir Berkasovo, odnosno Manastir Sveta Petka u Berkasovu i Manastir Privina Glava. Ovo će biti jedan duži krug, nisam sad odmah sa sobom poneo nikakvu hranu, usput ću se opskrbiti u nekoj prodavnici. Idemo! Nalazimo se na usponu na Čot iz pravca Male Remete. Zašto sam krenuo baš tuda? Pa izbegavam urbane zone. Neću sigurno ići na Mitrovicu u taj saobraćaj, uvijek mi je lepše kroz prirodu. Iz Rume otišao sam za Pavlovce, nakon toga za Malu Remetu. Prošli smo pored manastira Mala Remeta i sada se penjemo ka Čotu. Na Čotu idemo levo, grebenskim putem, sve do Ležimira. Proleće ljudi, proleće. Mala pauzica ovdje na grebenskom putu za jednu bananu i malo vode, nemojte zaboravljati na tečnost. Mnogi početnici se pitaju kakav zapravo bajs ti treba i koliko zapravo košta neki baš dobar bajs. Pa i ne previše. Oni što koštaju preskupo, to su samo već neke sitne margine koje ti kao početnik to ti ni ne treba. Treba da obratiš pažnju da ti je bicikl lagan, da ima neku dobru opremu koja nije preteška, to će raditi Shimano 105, Shimano Ultegra, SRAM Force, ne mora biti nešto preskupo. Bitni su ti rasponi brzina, ja se ovdje često vozim na Fruškoj Gori, znači ja imam kasetu 11, 28, 10 brzina. Ako želite neku noviju grupu koja ima 12 brzina, samo su ti prelazi suptilniji, da kažemo, to je korisno, ali ne presudno. Tako da, nemojte da vam izgovor bude novac, da gledate već neke mašine koje koštaju nekoliko hiljada evra. Vi jednu odličnu laganu mašinu možete da kupite za nekih 600, 700, 800, već je odličan. Ako izdvojiš hiljadarku, imaš baš dobar bajs. Idemo dalje u pravcu Ležimira. Evo nas na raskrsnici kod Ležimira, to je severno od Sremske Mitrovice. Ne idemo na tu stranu, mi idemo samo pravo grebenskim putem u pravcu mesta koje se zove Divoš. Ovdje je asfalt malo lošije kvaliteta, ja imam 25-ica gume. Idealna bi bila, možda bi čak idealna bila guma širine 30 mm. 28-ica, vrlo preporučljivo. Ali kažem vam, ja znam ove puteve na pamet, znam gdje su rupe, ako ste neko koji je ovdje prvi put, ako ste došli da istražite malo, ne znate na pamet teren, nemojte da vam se dešavaju probušene gume, znači stavite neke šire. Idemo pravo do Divoša. Posle nekoliko kilometara od one raskrsnice kod Ležimira dolazite do ovog znaka, kaže Manastir Kuveždin levo. Tamo ćemo kasnije. Idemo sada pravo do Manastira Đipša, a kad se budemo vraćali onda ćemo da napravimo ovo skretanje. Posle par kilometara sramotnog i opasnog asfalta ako vozite drumaša, dolazimo do deonice gde je obnovljen deo puta i asfalt je nov. Pohvale za ovaj potez. Imamo još nekoliko kilometara do Manastira Đipša, izgleda uživancija vožnje. Nekoliko kilometara kao staklo odličnog asfalta. Čak su renovirali i ovo skretanje kada se skrene ka Manastiru Đipša. Nema puno, možda kilometar, ali i to je bilo puno rupa, sad je ovo jedan zaista gladak put. Nalazimo se ispred Manastira Đipša. Smešten je na jugozapadnom obronku Fruške Gore, uštekan je lepo ovde u šumi nedaleko od mesta Vizić. Po predanju sazidao ga je despot Jovan Branković krajem 15. veka i možemo da smatramo da je Đipša jedan od starijih manastira ovde na Fruškoj Gori. 1706. on se pominje kao metoh manastira Kuveždin koji je nedaleko odavde, samo par kilometara je u pitanju. Stara crkva ovog manastira obnovljena je 1753. godine, a ubrzo zatom su napravljeni ikonaci. 1754. samo godinu dana kasnije, ikonostas manastira oslikao je Teodor Stefanović Gologlavac i ovo je prvo srpsko delo ranog baroka, nove struje koja je dolazila tada iz Evrope. Manastir je uglavnom bio siromašan i u trošnom stanju, a između 1913. i 1922. godine bio je i napušten. Nekoliko puta je bio pod upravom manastira Kuveždin. Tokom burne istorije, kao i ostali manastiri, bio je mnogo puta rušen i pljačkan. Krajem Drugog svjetskog rata ustaše su ga minirale. Manastir je teško oštećen, a ikonostas demontiran i odnesen. Tek je delimično sačuvan. Od 1980. godine ovo je ženski manastir. Solidno brz pust u pravcu Divoša, pazite ima rupa, teško se vidi skretanje za Kuveždin, ali vidjet ćete ima znake, ima obeleži, usporite da biste mogli da se isključite. Iza mene je manastir Kuveždin, jugozapadni deo planine Fruška Gora, u blizini Jaroškog potoka i mesta Divoš. Osnovu ga je 1520. godine poslednji srpski despot Stefan Štiljanović i posvetio ga Svetom Savi, njegovom ocu Stefanu Nemanji. Krajem 17. veka monasi iz manastira Vinča ovde su se sakrili od Turaka kao znak svoje zahvalnosti. Manastiru su darivali knjige, zatim srebrnu kadionicu i čašu koljivaču koju je kasnije ruski car Ivan Grozni darovao manastiru Mileševa. U 19. veku počinje značajnija obnova manastira, izgrađena je nova crkva i ikonaci, kao što vidite iza mene radovi su i dalje u toku, znači ovde se i dalje manastir nadograđuje, osvežava i tako dalje. Sredinom 19. veka crkvu je živopisao Pavel Simić sa scenama iz života Svetog Save i Svetog Simeona. On je 3 godine kasnije oslikao i crkveni ikonostas sa 46 ikona. Sačuvano je 20 ikona koje svedoče bogatstvu ove barokno-klasicističke celine. Lep ambijent, dan je kratak, nećemo se puno zadržavati, idemo ka još preostala 2 manastira, to će biti Berkasovo i Privina Glava. mostu nakon spusta naići ćete na jedan sektor sa kaldrmom. Nije baš rube, da su kocke ogromne, ali ako ne primetite na vreme, može biti opasno, pogotovo ako bude kiša. Sad ćemo malo da ubrzamo ovaj deo, sad je malo dosadniji predeo, nije to sad više neka visina, spustili smo se ponovo u naš ravni Srem, tako da idemo do Erdevika, u pravcu Kukujevaca, u pravcu Šida i da vidimo poslednja dva manastira. Izlazimo iz Erdevika, idemo u pravcu Kukujevaca, pa ćemo da se priključimo na put za Šid. Šta je zanimljivo, baš ova deonica Erdevik-Kukujevci jeste već nekoliko godina unazad domaćin državnog prvenstva u hronometru. Tako da, eto, možda to niste znali, ovde je državno. Zdravo. U Šidu smo napravili skretanje kada smo videli obeležje Berkasovo i Privina Glava. Išli smo tom ulicom par kilometara i sada imamo da glavni put ide u desno, znači ima odvajanje levo za manastir Sveta Petka u Berkasovu. Idemo upravo tamo. Solidno strm spust do ove tačke, nisam nikada bio ovde, nisam stigao da snimim, baš je bilo onako iznenada, ali vidjet ćete sad u povratku. Nalazimo se u dvorištu najzapadnijeg Fruškogorskog manastira ovde koji pripada Berkasovu, to je manastir Svete Petke, ovde nedaleko od mesta Berkasovo, okružen šumom i vinogradima. Prelepo mesto i boga mi lep dan danas doći ovde. U krugu manastira nalazi se izvor za čiju se vodu u narodu veruje da je lekovita. Postoji jedna mramorna ploča ovde u kojoj je uklesano ime jednog Dobrovčanina koji se izlečio od teške bolesti pijući ovu vodu. Nova crkva izgrađena je u 19. veku i njen oltar se nalazi upravo iznad tog izvora. Fantastično mesto. 2006. godine obnovu crkve počinju monahinje iz Sjedinjenih Američkih Država. Postavljeno je novo crkveno zvono, a izgrađen je i konak. Hram Svete Petke proglašen je manastirom 2008. godine na dan crkvene slave. 2014. godine u manastir Berkasovo je doneta čestica moštiju Svete Petke. Manastir je ženski. Iza mene manastir Privina Glava. Nalazi se u zapadnom delu planine Fruška Gora i 5 km od mesta Šid. Po jednom predanju osnovao ga je despot Vuk Branković, on je dao novac za njegovu gradnju, graditelji su novac uzeli, međutim pobegli su. Uhvatili su ih i ubili. Otud naziv Privina, odnosno prebijena glava. Po drugoj legendi, lokalni vlastelin po imenu Priva ili u nekim spisima stoji Priba, osnovao je ovde crkvu u 12. veku. Na temeljima ove crkve despot Jovan Branković u 15. veku podiže sadašnju crkvu, iako je verovati ovoj legendi, ovo je najstariji manastir na Fruškoj Gori. Nova crkva s polja veoma je raskošna, sa raznobojnim kamenom i spada među najlepše na Fruškoj Gori. Živopis je oslikan 1791. godina, ikonostas iz 1792. rađen je pod uticajem baroka sa 41 ikonom u 4 zone. Minhenski psaltir, jedna od najznačajnijih i najraskošnijih srpskih knjiga iz srednjeg veka, čuvana je u manastirskoj riznici sve do 17. veka kada je u toku Velikog Bečkog rata preneta u Bavarsku gde se i danas nalazi. Crkva sa konacima ostala je neoštećena u Drugom svetskom ratu, ali je riznica sa bibliotekom i arhivom odnesena i delom spaljena. Manastirski kompleks danas čini 9 objekata okruženih visokim zidinama, od kojih je većina izgrađena u poslednjih 20 godina. Ljudi moji, bila je ovo poslednja epizoda u jednom od, pa možda čak i najlepšem serijalu u Cikloverzumu, tako smo i počeli ovu priču, zato mi je posebno drago što smo uspeli da finaliziramo manastiri Fruške Gore. Ako pogledate svih 6 epizoda, vidjet ćete u stvari da smo mi mapirali Frušku goru skoro cijelu od istoka u pravcu zapada. Obeležili smo sve te manastire. Nismo otišli da snimimo emisiju o manastiru Fenek i o manastiru Svetog Marka Vodice, zato što oni administrativno pripadaju Fruškoj gori, ali ne i prostorno, nisu na samoj planini, negde su u nekim daljim urbanim zonama, pa smo ih izostavili. Nalazimo se na Sotskom jezeru, prelep zalazak sunca je bio, ovdje ima jedan lep dok. Nadam se da ste uživali, ako jeste, zveknite neki lajkić, podržite kanal na neki način, makar šerovanje nekog videa bilo bi možda dovoljno. Vidimo se u sljedećoj nekoj epizodi.